što je adenom štitnjače. Adenom štitnjače je benigna gruda stanica štitne željezde koja se također može nazvati čvorom štitnjače. Ovi tumori su česti, često proizvode nekoliko simptoma, ili ih uopće nema. Simptomi koji se javljaju mogu ukazivati na preaktivnu štitnjaču. Znakovi raka štitnjače javljaju se u samo nekoliko slučajeva u kojima su prisutni tumori. Tretmani za adenom štitnjače variraju i mogu uključivati operaciju, terapiju ili lijekove. Procjenjuje se da 10% populacije ima čvorove štitnjače, s više žena koje ih razvijaju od muškaraca. Vjeruje se da starenje povećava šanse za razvoj ove vrste tumora. Neki imaju tendenciju da se klasificiraju kao ciste ispunjene tekućinom, dok su druge zbirka manjih stanica štitne žlijezde. Osobe koje imaju adenom štitnjače ne smiju imati nikakvih kliničkih simptoma osim ako je tumor kancerogen, vrlo velik ili uzrokuje hipertirozu. Simptomi koji ukazuju na velike tumore uključuju teško disanje i gutanje, promjene glasa i bol u vratu. Ako je prisutan hiperteoidizam, mogu se pojaviti i drugi simptomi: vlažna koža, gubitak težine, snažan puls i crvenilo kože. Adenom štitnjače kod ljudi koji imaju hašimotovu bolest može uzrokovati oticanje lica, povećenje težine i gubitak kose. Muškarcima i ženama koji nađu grumenu vratu poziva se da kontaktiraju liječnika. Liječnici obično pronađu čvorove štitnjače tijekom rutinskih fizičkih pregleda ili testova snimanja za druge zdravstvene probleme. Ako se pronađe adenom štitnjače, liječnici mogu provesti različite testove, uključujući skeniranje štitnjače i ultrazvuk, biopsiju i test hormona štitnjače. Karakteristike koje pokazuju povećanu vjerojatnost kancerogenih tumora uključuju izlaganje čvrstog čvora, glave ili vrata zračenju, promukli govori i obiteljsku povijest karcinoma štitnjače. U tim slučajevima liječnici mogu kirurški ukloniti dio štitne željezde. Kirurgija se također koristi za liječenje osoba s adenomom štitnjače koji uzrokuje hipertiroid ili probleme s gutanjem i disanjem. Liječenje nekanceroznih čvorova štitnjače također predstavlja neke komplikacije hipertiroze od slučajnog oštećenja živaca glasnice tijekom operacije. Neki liječnici također koriste radioaktivni jod za liječenje pacijenata koji imaju preaktivnu štitnjaču. Jod pomaže smanjiti veličinu ovih tumora, ali može uzrokovati upalu štitne željezde u rijetkim slučajevima. Međutim, Medicinski stručnjaci ne preporučuju radioaktivni od pri liječenju trudnica za tumore štitnjače. Posebni slučajevi nekanceroznih čvorova mogu uključivati liječenje lijekom zvanim levotiroksin za suzbijanje proizvodnje hormona štitnjače tona 4. Laserska terapija i injekcije alkohola su drugi tretmani za adenom štitnjače. Mnoge nekancerozne nodule ne zahtijevaju liječenje i nisu opasne po život.